Ljuti te pogrešna sudačka odluka? Nažiciraju te suigrači koji ne znaju dodati loptu, a onda ti još i trener svojim komentarima izbaci iz takta. Međutim, ništa od toga ne možeš kontrolirati. Jedino što imaš pod kontrolom si ti sam i tvoje misli, osjećaj, ponašanje i fiziologija. Oni su međusobno isprepleteni i jedno utječe na drugo u svim smjerovima. Na primjer, briga prije natjecanja i razmišljanje poput što ako pogriješim, što ako izgubimo, često dovode do osjećaja straha ili treme. Posljedično, takvi osjećaji dovode do porasta intenziteta, odnosno pobuđenosti organizma, a na kraju i do loše izvedbe i igre. Takva igra obično dovede do još veće brige i razmišljanja o tome što će trener reći. Međutim, ako u nekom trenutku ipak odlučiš promijeniti svoje misli i malo se ohrabriti s nečim poput možeš ti to, ili se pak sjetiš napraviti neku vježbu disanja, možeš spustiti intenzitet i početi se osjećati smireniji. Ako se osjećaš smirenije, obično ti je lakše upravljati svojim mislima. Ali što je sa stavom tijela? Kad smo uplašeni, obično gledamo dolje, pogrbljeni smo i izbjegavamo kontakt očima. S druge strane, ako se uspravimo, dignemo glavu i nasmiješimo, velike su šanse da ćemo se početi osjećati bolje. Misli poput pogriješit ću i opet si fulao izravno dovode do povećanja intenziteta. Ukoliko primijetiš da ti je fiziologija povišena i obratiš pažnju na to, vrlo brzo će se javiti još brojne druge misli i brige. Dakle, zapamti da jedino sebe možeš kontrolirati. Ako izgubiš kontrolu nad sobom, nemaš više ništa za što bi se mogao uhvatiti. Stoga osvijesti kako misli, osjećaj, ponašanje i fiziologija utječu jedni na druge i počni upravljati sobom.